Nije bio savršen otac, zlostavljao je nju, brata, majku, puno je pio. Kakav god da je bio, kaže, ipak je bio njezin otac. Bio je u domu i prijetio da će se ubiti, pa završio u Vrapću i dobio dijagnoze. Nakon toga opet je išao u dom za starije i nemoćne. Oporavio se, ali i opet poželio izaći. I tu kreće nevjerojatna priča. Otac se vratio kući 25.5. Nakon dva dana ja dobivam poruku sa očevog mobitela gdje on mene obavještava da se u kući nalazi njegova žena. Dakle, ono što mi je prvo bilo čudno, moj tata ne zna pisati poruke, SMS poruke. Vi mene varate, samo da mi use mrzite. Joj, Miki! A i u dobi od 78 godina, kaže Renata, nikada nije spominjao nikakve žene, niti je s njima bio u kontaktu. Ta osoba se predstavila mome ocu kao osoba koja je medicinska sestra, koja je, ima sina suca, dvije kćerke odvjetnice, koje su jako poznate u Hrvatskoj i koje će mene srediti kao kćer koja nije dostojna svoga oca. Renata je bila u šoku. Nije znala kako točno protumačiti u tom trenutku prijetnje, kao neslanu šalu ili znak za paniku. Ništa joj nije bilo jasno. U jednoj od poruka stoji rečenica: ne dolazi i ne stupaj u posjed moje kuće. Tebi je zabranjeno više ovdje dolaziti. Igraj mala, ljuljaj kuzo, vrate uzo, mešaj mala. Renata kaže kako se sve odvijalo jako brzo. U sljedeća dva dana nestalo je 13.700 kuna s tekućeg računa njezina oca. Obavijestila je Centar za socijalnu skrb i policiju, ali problem je bio u tome što njezin otac nije bio lišen poslovne sposobnosti. Drugim riječima, u tom trenutku nitko nije mogao učiniti ništa. Centar me pozvao na razgovor. Rekli su mi da se u kući tate nalazi osoba pod imenom Ivana Zdravka i Josipa Radoš, da su oni tatu upozorili da s tom osobom ništa ne potpisuje. Tada sam na internetu otkrila da je to inače osoba pod imenom Tito Gubić, rođena u Bjelovaru, koja je muškarac, navodno promijenila spol. Sad da vidim kako sam ispala. Našminkana, nakićena, u haljini. Nekada je bio iscijelitelj i skidao uroke. Ima nekoliko kaznenih prijava, čak je i odslužio kaznu zatvora zbog prijetnji socijalnoj radnici u Bjelovaru. A sada je žena. Tvrdi kako je promijenio spol i to u prosincu prošle godine. Nazvali smo suprug i ja mog oca i zamolili ga da se javi policiji, jer u kući je kriminalac. Međutim, osoba mom tati nije dozvoljavala da sam razgovara, nego mu je ona sa strane suflirala što da tata govori. Svibanj je prešao u lipanj, a očev zdravstveni karton ostao je u domu u koji se trebao vratiti. Ta nova žena inzistirala je da idu po karton. Nazvali su dom i rekli da dolaze po njega, a dom je obavijestio Renatu. Ona je pak zamolila osoblje da pokažu njezinom ocu tko je zapravo ta žena. I tada je tata bio vidno šokiran i on je pozvao policiju koja je došla. Tata mi je rekao kako je dotična osoba dizala novac sa računa, no međutim, tata je bio pored nje, dakle znao je da ona diže novac. Ni to što se predstavlja kao žena nije zločin, pa je policija otišla. Osoblje doma i Renata su ga nagovarali da ne sjedne s njom u automobil. Ipak, Ivana Zdravka bila je brža. Rekla je kako će mu vratiti novac i otići ujutro iz kuće. To je sam tata rekao Renati u posljednjem telefonskom razgovoru. Od tog dana ja više do svog tate nisam mogla. Ni telefonski, niti u kuću, zato jer su u kući bile kompletno sve brave promijenjene, dakle ja nisam imala ključa. Tatin mobitel je često bio isključen. Susjedi u ulici njezina oca su bili u šoku. Odjednom se pojavila neka žena koja Alojzija nije ispuštala iz vida. Nakon što se to dogodilo, ako bi ikad vidjeli što je bilo izuzetno rijetko, onda bi bio u pratnji te osobe. I nitko nije znao što se dešavalo, bilo je čudno. Niko nije išao sam bez te osobe i izgledalo kao da ga kontrolira. I čovjek koji mu je bio najbliži u susjedstvu tvrdi isto. Bio je pokretan, pa ti 3-4 dana dok se ona nije pojavila. Ona kad se pojavila, onda je sve počelo na gore ići.
em bolestan, ne može hodat, em ovo, em ono i tako. Još sam svakog večer kad dođem s posla, išao sam ga posjetiti da vidim jedno dva dana. Poslije kad sam došao, našao sam ga dole u donjem katu, leži u krevetu ko Miljka je bio. Nije mogao ustati. Da li vas prepoznao? Ne. Svi ovi ljudi su u strahu od Ivane Zdravke i Josipe Radoš, zato su nas zamolili da im sakrijemo identitet jer vrhunac nevjerojatnih događaja tek slijedi. Renatin tata Alojzije taj dan nije prepoznao ni njezin glas. Njegov govor je bio jako, jako težak, vrlo kratke rečenice, odnosno riječi i više, dakle, nisam znala što se događa. S obzirom da je otac bio takav kakav je, nažalost, sad mi je to krivo što sam posumnjala da je bio pijan. Zatim je nestao. Susjedi nam kažu Ivana Zdravka i njezini prijatelji. Unijeli su ga u automobil i otišli. Da vam mogu hodati? Ne, to ne bio gotovo sam samrti. Kaže nam susjed koji također živi u strahu od dotične osobe. Nitko nije znao gdje je Alojzije, pa je Renata prijavila nestanak na policiji, koja ga ubrzo locirala u bolnici u Bjelovaru. Došla je u bolnicu, tata je bio u komi. Išla sam prvo izvaditi tatin rodni list i domovnicu. I tada sam doživjela prvi veliki šok nakon njegovog zdravstvenog stanja, a to je da sam otkrila da je tata 10.6., dakle isti dan kada je završio u bolnici, sat vremena prije, sa dotičnom osobom sklopio ugovor o životnom partnerstvu. Nisu mogli sklopiti brak jer naime Ivan i Zdravki Josip i Radoš u osobnoj stoji muški spol. Po primitku u bolnicu pisalo je kako je Alojzije dezorijentiran, teško komunicira, ima temperaturu, pa se Renata upitala kako netko može vjenčati takvu osobu. Matičarka je i sama rekla kako je Alojzije jedva ušao u matični ured i teško disao, ali... Matičarka je rekla da ona zaista nije liječnik i ne može prosuditi i da u praksi njoj se zna dogoditi da dolaze tako stariji ljudi koji se žele vjenčati. Iako oni iskazu želju da ona protiv toga ne može ništa. Jel? Tata je nakon dijalize i nekoliko dana intenzivne njege izašao iz kome i bio preseljen u Vrapče također na odjel intenzivne njege. Jer kada se probudio iz kome, mislimo je ostao 15 godina unatrag. Ubrzo nakon toga Alojzije je preminuo. Dotična osoba me u nedjelju odmah nazvala. Izrazila je sućut, ali je rekla da se o pokopu ona brine i da se ja u to ne petljam. Renata, njezina mama i brat nisu mogli pokopati vlastitog oca, bivšeg supruga, no ni tu nije bio kraj agoniji. Pokušali su u gruntovnici zaštititi imovinu, ali... Odvjetnik je otišao na gruntovnicu i tražio uvid u spis i tada smo doznali da dotična osoba ima potpisan ugovor o doživotnom uzdržavanju s mojim ocem. Pa je Ivana Zdravka i Josipa Radoš tako postala vlasnica trokatnice u Zagrebačkoj Dubravi. Renata čim je vidjela dokument znala je da nešto nije u redu. Njezin tata potpisivao se Alojzije, a ne Alojz kako piše u ugovoru. Ali meni je taj potpis jako sumnjiv. Zato smo mi ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali i vlastoručne potpise Alojzija i to u razdoblju od 2009. pa do posljednjeg potpisa koji je ikada ostavio, dali grafologu na vještačenje. Sporni potpisi na ugovor o doživotnom uzdržavanju nisu pisani prirodnim i spontanim rukopisom, a to odmah daje sumnju da su možda krivotvoreni. Detaljnom grafološkom analizom spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesa nije potpisnik spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali su ispisani puno bolje i dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesa 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. Renata vodi više postupaka protiv Ivane Zdravke i Josipe Radoš. Na posljednjem zakazanom ročištu ona se nije pojavila. Dotična osoba je opravdala svoj izostanak sa liječničkom potvrdom na kojoj je stajalo da se trenutno od 5.9. nalazi na liječenju u Beogradu zbog mijenjanja promjene spola. I to kako stoji u ispričnici traje 45 dana, ali kada smo otišli razgovarati sa susjedima, sreli smo upravo nju. Vi ste Ivana Zdravka Radoš? Da. Recite, vi ste promijenili spol. Evo, oprostite to, maknite se odmah. Dobro. Prijavit ću vas.
Zašto? Zato što nemate pravo. A vi živite u svojoj kući? To vas nije briga. Vi živite u svojoj kući ili u kući gospodina Cesara? Nije htjela pričati s nama, na što su se susjedi začudili, jer inače ona je, kažu, postala glavna u ulici i viče na sve. Jesam ti ga stavila, kume. Ali ubrzo se vratila osoba za koju na svom Facebook profilu tvrdi da je kum. Jesam ti ga stavila, kume. Oprostite, vi isto tu živite? Ja sam iz Bosne i Postanar. Što ste? Ja, Postanar iz Bosne, zato ja vjerujte ništa o tom ne znam. Dobro. Iz Bosne sam. A gospođa je vlasnica kuće? Ona je vlasnica te kuće. A gospodin Cesar? U njom. Dobro. Tu mogu reći, tu mogu. Tjedan dana nakon što je pokopala gospodina Cesara, u kući se našao novi muškarac, a svi susjedi prate njezin Facebook profil na kojem baš sve objavljuje. Došao taj čovjek, odgovara opis onog što je na njenom Facebook profilu, na kojeg na sličnu foru pokušao, ja, po mojoj procjeni to je prevara, da se osoba, od osoba izvuče dogovor u kojem on postaje nasljednik. Međutim, obitelj tog čovjeka prijavila je nestanak i policija ga je izbavila iz kuće, no prije no što su ga locirali i vratili njegove obitelji, Ivana Zdravka objavila je kako je trudna, kako nosi blizance. Nevjerojatno, ali i muškarac je potpisao kako ih priznaje. Možda me ta obitelj sada bude slušala. Možda me sluša obitelj koja je prije mog oca imala tako nešto, pa da pokušamo spriječiti da nam oni najbliži odlaze na ovako ružan način. Mirovinu oca i ostalu imovinu koja je trebala pripasti njezinom bolesnom bratu dijeli na pola s nepoznatom osobom koja je prije 4 mjeseca ušla u njihove živote i potpuno ih uništila. U kući živi više osoba, žive čak i djeca, iz kuće trešti ovo. Dan i noć. Sve slike, fotografije i uspomene koje je Renata imala na oca ostale su u kući koju je muškarac prerušenu ženu preuzeo od nestabilnog, nemoćnog starca. Igraj, mala! Brak, jer naime Ivan i Zdravki Josip i Radoš u osobnoj stoji muški spol. Po primitku u bolnicu pisalo je kako je Alojzije dezorijentiran, teško komunicira, ima temperaturu, pa se Renata upitala kako netko može vjenčati takvu osobu. Matičarka je i sama rekla kako je Alojzije jedva ušao u matični ured i teško disao, ali... Matičarka je rekla da ona zaista nije liječnik i ne može prosuditi i da u praksi njoj se zna dogoditi da dolaze tako stariji ljudi koji se žele vjenčati. I ako oni iskazu želju, da ona protiv toga ne može ništa. Jel? Tata je nakon dijalize i nekoliko dana intenzivne njege izašao iz kome i bio preseljen u Vrapče, također na odjel intenzivne njege. Jer kada se probudio iz kome, mislimo je ostao 15 godina unatrag. Ubrzo nakon toga, Alojzije je preminuo. Dotična osoba me u nedjelju odmah nazvala. Izrazila je sućut, ali je rekla da se o pokopu ona brine i da se ja u to ne petljam. Renata, njezina mama i brat nisu mogli pokopati vlastitog oca, bivšeg supruga, no ni tu nije bio kraj agoniji. Pokušali su u gruntovnici zaštititi imovinu, ali... Odvjetnik je otišao na gruntovnicu i tražio uvid u spis i tada smo doznali da dotična osoba ima potpisan ugovor o doživotnom uzdržavanju s mojim ocem. Pa je Ivana Zdravka i Josipa Radoš tako postala vlasnica trokatnice u Zagrebačkoj Dubravi. Renata čim je vidjela dokument, znala je da nešto nije u redu. Njezin tata potpisivao se Alojzije, a ne Alojz, kako piše u ugovoru. Ali meni je taj potpis jako sumnjiv. Zato smo mi ugovor o doživotnom uzdržavanju, ali i vlastoručne potpise Alojzija, i to u razdoblju od 2009. pa do posljednjeg potpisa koji je ikada ostavio, dali grafologu na vještačenje. Sporni potpisi na ugovor o doživotnom uzdržavanju nisu pisani prirodnim i spontanim rukopisom, a to odmah daje sumnju da su možda krivotvoreni. Detaljnom grafološkom analizom spornih potpisa na ugovor o doživotnom uzdržavanju utvrđene su razlike koje nesumnjivo upućuju na zaključak da Alojzije Cesar nije potpisnik spornih potpisa. Josipa Radoš, da su oni tatu upozorili
da s tom osobom ništa ne potpisuje. Tada sam na internetu otkrila da je to inače osoba pod imenom Tito Gubić, rođena u Bjelovaru, koja je muškarac, navodno promijenila spol. Sad vidim kako sam ispala. Našminkana, nakićena u haljini. Nekada je bio iscijelitelj i skidao uroke. Ima nekoliko kaznenih prijava, čak je i odslužio kaznu zatvora zbog prijetnji socijalnoj radnici u Bjelovaru. A sada je žena. Tvrdi kako je promijenio spol i to u prosincu prošle godine. Nazvali smo suprug i ja mog oca i zamolili ga da se javi policiji, jer u kući je kriminalac. Međutim, osoba mom tati nije dozvoljavala da sam razgovara, nego mu je ona sa strane suflirala što da tata govori. Svibanj je prešao u lipanj, a očev zdravstveni karton ostao je u domu u koji se trebao vratiti. Ta nova žena inzistirala je da idu po karton. Nazvali su dom i rekli da dolaze po njega, a dom je obavijestio Renatu. Ona je pak zamolila osoblje da pokažu njezinom ocu tko je zapravo ta žena. Tada je tata bio vidno šokiran. I on je pozvao policiju koja je došla. Tata mi je rekao kako je dotična osoba dizala novac sa računa, no međutim, tata je bio pored nje, dakle znao je da ona diže novac. Ni to što se predstavlja kao žena nije zločin, pa je policija otišla. Osoblje doma i Renata su ga nagovarali da ne sjedne s njom u automobil. Ipak, Ivana Zdravka bila je brža. Rekla je kako će mu vratiti novac i otići ujutro iz kuće. To je sam tata rekao Renati u posljednjem telefonskom razgovoru. Od tog dana ja više do svog tate nisam mogla. Ni telefonski, niti u kuću, zato su u kući bile kompletno sve brave promijenjene, dakle ja nisam imala ključa. Tatin mobitel je često bio isključen. Susjedi u ulici njezina oca su bili u šoku. Odjednom se pojavila neka žena koja Alojzija nije ispuštala iz vida. Na ugovor o doživotnom uzdržavanju. Ali su ispisani puno bolje, dinamičnije nego što bi to mogao Alojzije Cesar 2016. godine. Mlađa ruka ih je pisala. Renata vodi više postupaka protiv Ivane Zdravke i Josipe Radoš. Na posljednjem zakazanom ročištu ona se nije pojavila. Dotična osoba je opravdala svoj izostanak sa liječničkom potvrdom na kojoj je stajalo da se trenutno od 5.9. nalazi na liječenju u Beogradu zbog mijenjanja promjene spola. I to kako stoji u ispričnici traje 45 dana, ali kada smo otišli razgovarati sa susjedima sreli smo upravo nju. Vi ste Ivana Zdravka Radoš? Da. Recite, vi ste promijenili spol. Evo, oprostite to, maknite se odmah. Dobro. Prijavit ću vas. Zašto? Zato što nemate pravo. A vi živite u svojoj kući? To vas nije briga. Vi živite u svojoj kući ili u kući gospodina Cesara? Nije htjela pričati s nama, na što su se susjedi začudili, jer inače ona je, kažu, postala glavna u ulici i viče na sve. Jesam ti ga stavila, kume. Ali ubrzo se vratila osoba za koju na svom Facebook profilu tvrdi da je kum. Jesam ti ga stavila, kume. Oprostite, vi isto tu živite? Ja sam iz Bosne i Postanar. Što ste? Ja, Postanar iz Bosne, zato ja vjerujte ništa to mi. Dobro. Iz Bosne sam. A gospođa je vlasnica kuće? Ona je vlasnica te kuće. A gospodin Cesar? U njom. Dobro. Tu mogu reći, tu mogu. Tjedan dana nakon što je pokopala gospodina Cesara u kući se našao novi muškarac, a svi susjedi prate njezin Facebook profil na kojem baš sve objavljuje. Došao taj čovjek, odgovara opis onog što je na njenom Facebook profilu, na kojeg na sličnu foru pokušao, ja, po mojoj procjeni to je prevara, da se osoba, od osoba izvuče dogovor u kojem on postaje nasljednik. Međutim, nakon što se to dogodilo, ako bi ikad vidjeli što je bilo izuzetno rijetko, onda bi bio u pratnji te osobe i nitko nije znao što se dešavalo, bilo je čudno. Niko nije išao sam bez te osobe i izgledalo kao da ga kontrolira. I čovjek koji mu je bio najbliži u susjedstvu tvrdi isto. Bio je pokretan, a ti 3-4 dana dok se ona nije pojavila. Ona kad se pojavila, onda je sve počelo na gore ići. Bolestan, ne može hodati, ono i tako.
Ja sam svakog večer kad dođem s posla, išao sam ga posjetiti da vidim jedno dva dana. Poslije kad sam došao, našao sam ga dole u donjem katu, leži u krevetu ko Miljka je bio. Nije mogao ustati. Da li vas prepoznao? Ne. Svi ovi ljudi su u strahu od Ivane Zdravke i Josipe Radoš, zato su nas zamolili da im sakrijemo identitet jer vrhunac nevjerojatnih događaja tek slijedi. Renatin tata Alojzije taj dan nije prepoznao ni njezin glas. Njegov govor je bio jako, jako težak, vrlo kratke rečenice, odnosno riječi i više, dakle, nisam znala što se događa. S obzirom da je otac bio takav kakav je, nažalost, sad mi je to krivo što sam posumnjala da je bio pijan. Zatim je nestao. Susjedi nam kažu Ivana Zdravka i njezini prijatelji. Unijeli su ga u automobil i otišli. Da vam mogu hodati? Kaže nam susjed koji također živi u strahu od dotične osobe. Nitko nije znao gdje je Alojzije, pa je Renata prijavila nestanak na policiji, koja ga ubrzo locirala u bolnici u Bjelovaru. Došla je u bolnicu, tata je bio u komi. Išla sam prvo izvaditi tatin rodni list i domovnicu. I tada sam doživjela prvi veliki šok nakon njegovog zdravstvenog stanja, a to je da sam otkrila da je tata 10.6., dakle isti dan kada je završio u bolnici, sat vremena prije, sa dotičnom osobom sklopio ugovor o životnom partnerstvu. Nisu mogli sklopiti. Nije bio savršen otac, zlostavljao je nju, brata, majku, puno je pio. Kakav god je bio, kaže, ipak je bio njezin otac. Bio je u domu i prijetio da će se ubiti, pa završio u Vrapću i dobio dijagnoze. Nakon toga opet je išao u dom za starije i nemoćne. Oporavio se, ali i opet poželio izaći. I tu kreće nevjerojatna priča. Otac se vratio kući 25.5. Nakon dva dana ja dobivam poruku sa očevog mobitela gdje on mene obavještava da se u kući nalazi njegova žena. Dakle, ono što mi je prvo bilo čudno, moj tata ne zna pisati poruke, SMS poruke. A i u dobi od 78 godina, kaže Renata, nikada nije spominjao nikakve žene, niti je s njima bio u kontaktu. Ta osoba se predstavila mome ocu kao osoba koja je medicinska sestra, koja je, ima sina suca, dvije kćerke odvjetnice, koje su jako poznate u Hrvatskoj i koje će mene srediti kao kćer koja nije dostojna svoga oca. Renata je bila u šoku. Nije znala kako točno protumačiti u tom trenutku prijetnje, kao neslanu šalu ili znak za paniku. Ništa joj nije bilo jasno. U jednoj od poruka stoji rečenica: ne dolazi i ne stupaj u posjed moje kuće. Tebi je zabranjeno više ovdje dolaziti. Igraj mala, ljuljaj kuzo, vrate uzo, mešaj mala. Renata kaže kako se sve odvijalo jako brzo. U sljedeća dva dana nestalo je 13.700 kuna s tekućeg računa njezina oca. Obavijestila je Centar za socijalnu skrb i policiju, ali problem je bio u tome što njezin otac nije bio lišen poslovne sposobnosti. Drugim riječima, u tom trenutku nitko nije mogao učiniti ništa. Centar me pozvao na razgovor. Rekli su mi da se u kući tate nalazi osoba pod imenom Ivana Zdravka.